Savjetnica za kulturu iz grada Karlovca. Ono što je lijepo na današnji svjetski dan plesa je što je to 30-godišnjica obilježavanja svjetskog dana plesa i upravo sada u 5 gradova u Republici Hrvatskoj počinje program pod nazivom Go Out and Dance. U Zagrebu, u Zadru, u Varaždinu, u Puli i naravno u Karlovcu. U svih 5 gradova u Republici Hrvatskoj čita se plesna poruka, hrvatska i međunarodna, a nakon toga u isto vrijeme puštamo balone u zrak i to 30 balona. Ću zamoliti gospođu Irenu da nam pročita hrvatsku poruku plesa. Hvala lijepo. Želim lijepo pozdravljam ispred gradske uprave grada Karlovca. Hrvatska poruka povodom dana plesa glasi: ples je život. Plešimo, plešimo, plešimo za spas duše i tijela. Autorica ovogodišnje hrvatske plesne poruke je bivša balerina i međunarodno priznata baletna pedagoginja Irena Milović. Dragi plesači i plesačice, od srca vam čestitam vaš dan. Hvala lijepa. Hvala Irene. Međunarodna poruka i čiji je autor Sibila Arbišerko pod nazivom Slavite beskonačnu koreografiju života. Kroz vrijeme, kroz razdoblja, umjetnost je ono što uglavnom opstaje. Umjetnost je, čini se, sve što čovječanstvo ostavlja svojim nasljednicima, bilo da se radi o zgradama, knjigama, slikama ili glazbi, ili pokretu i plesu. U tom smislu ples plaća kao najaktualniju, najsuvremeniju povijesnu lekciju, budući da je u stalnoj vezi sa svojim najnedavnijom prošlosti i može se događati samo u sadašnjosti. Ples također na određeni način ne priznaje granice onako kako to čine druge umjetnosti. Čak i kada određeni stilovi sami sebe nastoje ograničiti ili raditi unutar nekog okvira, pokrenutost života, njegova koreografija i njegova potreba za neprestanim proticanjem ubrzo prevladava, omogućavajući stilovima da se izmiješaju. Sve surađuje jedno s drugim prirodno, a ples se uspostavlja samo u prostoru kojem pripada, u sadašnjosti koju u neprestanoj mijenju. Vjerujem da ples može biti jedan od najpoštenijih oblika izražavanja koji trebamo njegovati, jer dok ljudi plešu, bez obzira radi li se o baletu, o hip-hop borbama, eksperimentalnoj izvedbi suvremenog plesa ili jednostavno
o plesu u diskoteci, oni se prepuštaju i rijetko se pojavljuje laž u noženju maski. Ljudi se stalno odražavaju jedni u drugima, ali kada plešu, ono što možda odražavaju ponajviše jest trenutak poštenja. Krećući se poput drugih, krećući se s drugima i promatrajući kako se kreću, možemo najbolje osjetiti njihove emocije, čitati njihove misli i povezati se s njihovom energijom. To je možda trenutak u kojem možemo ljude jasno spoznati i razumjeti. Volim zamišljati plesnu predstavu kao prostoru suživota, način davanja, stvaranja prostora i vremena za druge. Imamo tendenciju to zaboraviti, ali implicitna ljepota predstave sastoji se prije svega u konvergenciji gomila ljudi, osoba koje sjede jedna pred drugih i dijela isti trenutak. U tome nema ništa privatno, predstava je izrazito socijalno iskustvo. Svakoga od nas koji smo se okupili zbog tog rituala, koji je naša veza s predstavom, naša veza sa samom sadašnjošću. I dakle, u 2012. svima želim mnogo plesa. Ne da bi se zaboravili sve svoje probleme iz 2011. nego naprotiv, da biste ih kreativno skladavali, plesali oko njih, kako biste pronašli način sudjelovanja sa svakim od nas i svijetom. Sudjelovanje u životu kao dijelu beskonačne koreografije. Plešite kako biste pronašli poštenje, prenosili ga, odražavali i slavili. Sa francuskog prevela Katja Šimunić. Dragom Karlovcu, Karlovčankama i Karlovčanima, sretan vam dan plesa i 30 balona molim u zrak u znak obilježavanja 30. godišnjice obilježavanja dana plesa. Sada vas pozdravim sve na ples ovdje na Srbu i u Radićevoj ulici i zahvaljujem se plesačima i svim udrugama na odazovu i kao i publici. Hvala. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ну, не сыр, а сыр. Ну, что, я знаю, мать.